Ova knjiga je parabola o čovjeku zvanom Joe, koji poprilično neuspješno nastoji dostići svoje kvartalne prodajne ciljeve. Već pomalo na rubu očaja, on sreće svog budućeg mentora Pindara, koji ga uči od 5 zakona stratosferskog uspjeha. Učenje je proces u kojem Joe sreće razne ljude koji su se izvještili u primjeni ovih zakona. 5 zakona o stratosferskom uspjehu su sljedeća. Prvo, zakon vrijednosti. Tvoja prava vrijednost određena je u mjeri u kojoj vrijednost koju si spreman dati nadmašuje novac koji ćeš za to primiti. 2. Zakon kompenzacije. Tvoja zarada određena je brojem ljudi kojima služiš i kvalitetom usluge koju im nudiš. 3. Zakon utjecaja. Tvoj utjecaj određen je time koliko si u stanju staviti interese drugih ispred svojih. Zakon autentičnosti. Ono što najvrijednije možeš ponuditi si ti sam. I 5. Zakon receptivnosti. Ključ efikasnog davanja je biti otvoren za primanje. Knjiga ima jaku poruku, a svodi se na to kako je promjena fokusa s primanja na davanje, odnosno stavljanje interesa drugih ispred vlastitih, te kontinuirano dodavanje vrijednosti u njihove živote, pravi ključ uspjeha u poslu, a i u životu. Činjenica je kako ćemo takav pristup teško pronaći u svijetu biznisa, no to ne znači kako je nemoguć. Valjalo bi o tome dobro promisliti. Ovaj je moj video možda neka vrsta takvog davanja. Podijelite s drugima ako vam se sviđa. Vidimo se u sljedećem.